Pa najbolje i najpoštenije da vam kažem, ali otprilike zbog budućnosti razgovora i uvažavanja, naravno i drugih strana, u tome ću do jedne razine i tu ću stati. Dakle, ja ću, i mislim da je za ovaj trenutak dovoljno za javnost da zna da su promišljanja Domovinskog pokreta nešto što sam i sam kao predsjednik Domovinskog pokreta, ali zajedno sa predsjedništvom i nadležnim tijelima, donijeli smo odluku koja percipira buduće parlamentarne izbore, ali i sve druge EU i predsjedničke, otprilike kao situaciju gdje će se na političkoj sceni nedvojbeno voditi sljedeći scenarij. Imaćete liberalno-manjinski blok predvođen HDZ-om, dakle ovo o čem sam pričao, po nalogu Brisela, SDSS, HDZ, liberali. Imaćete drugi velik blok, to je vrlo uvjetno pod navodnicima lijevi blok, gdje o samoj formaciji hoće li biti tu jedna, dvije ili tri grupacije, još nam nije razvidno, ali je sasvim izvjesno da će biti jedan velik blok na toj strani, na osnovini Možemo SDP. To je sasvim razvidno. U toj konstelaciji budućih izbora, gdje ta dva pola dominiraju, sukladno istraživanju javnog mnijenja, koje meritorno već ga dugo pratimo svi, jedino normalno, jedino pragmatično, jedino logično za, pod navodnicima opet uvjetno, centar i desno je okupljanje na osovini Domovinski pokret Most. Govorim sukladno strankama koje temeljem anketa ulaze i prelaze izborni prag, naravno da je priča otvorena i za sve druge koji pripadaju tom svjetonazoru. Zašto je to jedino moguće? Zato što u formaciji stvaranja trećeg bloka izravno imamo veći broj glasova, izravno slabimo jedan i drugi blok i postajemo faktor koji je mjerodavan, kojeg se pita i koji dolazi u realnu mogućnost promijeniti stvari u Hrvatskoj i preuzeti odgovornost za Hrvatsku, što bi iz aspekta svjetonazora trebala biti nit vodilja, iz aspekta suradnje, s kim ćete surađivati ako ne s onim ko vam je svjetonazorski najbliži. I to je bila, to su bile temeljne postavke za koje sam ja od tijela Domovinskog pokreta dobio nalog i suglasnost da idem razgovarati sa kime, sa predsjednikom Mosta, gospodinom Božom Petrovom. S tim, išavši korak dalje od toga, jedini uvjet Domovinskog pokreta za tu priču, znači apsolutno na tom sastanku nisu bila tema križarke, podjele nekakvih resora, imena, nikakva, apsolutno nikakva ni s jedne strane. Jedini moj uvjet ispred Domovinskog pokreta je bio, ukoliko ćemo ići u tu priču, da ta priča mora biti, pa tamo temeljem i riječi pružene ruke, jer vidjeli smo da potpisivati stvari kod javnih bilježnika ne vrijede previše, ali iz aspekta transparentnosti prema javnosti, pružiti si ruku i dogovoriti se da ni nakon izbora nema soliranja, nek se odluke moraju donositi u sklopu bloka, dakle ne fragmentirati taj blok i ne stvarati potencijalne žetončiće, kako se govori u javnosti, od dionika, odnosno članova toga bloka. Bez toga u postizborno vrijeme ne bi imalo smisla ići s ovom pričom po meni i Domovinskom pokretu, jer jedino tako možemo ne razočarati ponovno članove, simpatizere, ljude koji bi nam poklonili glas. To su dakle jedini preduvjeti o čemu se razgovaralo,